Dragi učenici, lijep pozdrav! Dobrodošli na sat hrvatskog jezika u drugom razredu srednje škole. Unutar teme Samac usred svemira, u današnjoj lekciji govorit ćemo o tome kako su čitatelji i pisci osjetljivi na podatke iz stvarnog života, te ih ponekad i uključuju u literaturu i posvetit ćemo se odnosu literarizirane i građanske biografije ili životopisa. Nakon ovoga sata, vjerujem da ćete ostvariti sljedeće ishode. Opisat ćete svoje misaone i osjećajne reakcije na književni tekst, tumačit ćete obilježje životopisa, odnosno biografije, stvaralački se izražavati potaknuti tekstom i pisati stvaralačku biografiju, odnosno životopis. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu, olovku, mobitel, računalo ili tablet s pristupom internetu. Budući da vama ti pojmovi nisu nepoznati, radili ste ih u 7. razredu osnovne škole, prisjetite se sada što znate o životopisu, odnosno biografiji. Koje vrste životopisa postoje? Promotrite ove dvije tvrdnje. Imamo umjetnost da ne bismo umrli od istine, rekao je Nietzsche. I Bože rekao, zar čovjek ne može ništa kazivati, a da sebe ne otkrije, Ivan Aralica. Razmislite o tome što vam one govore, kako ih shvaćate. Sada samo promislite o tome, a tim citatima vratit ćemo se još na kraju ove lekcije. Sada zaustavite videozapis i pročitajte navedeni tekst, odnosno enciklopedijsku natuknicu o Johanu Wolfgangu Goetheu. Pročitajmo ipak neke dijelove. Dolazi u dodir s mnogim uglednicima onoga doba, a od osobite važnosti njegovo poznanstvo s Friedrichom Schillerom. Schillerova ga je smrt 1805. teško pogodila. Godine 1808. želio ga je vidjeti i Napoleon, kojemu se Goethe divio kao demokratskom geniju i izrazu demonskoga u povijesti. Od 1816. Goethe se sve više posvećivao znanosti. Naravno, nećemo sad tu enciklopedijsku natuknicu čitati u cijelosti, ali je možete pročitati na navedenoj poveznici. Na temelju pročitanoga ulomka odgovorite na postavljena pitanja ili iskažite svoj stav sljedeći upute. Odredite temu teksta. Izdvojite ključne podatke u uvodu teksta. Koje biste detalje iz Goetheova života posebno istaknuli? U kojem je licu pisan tekst i prikazuje li Goetheov život objektivno ili subjektivno? Pokušajte odrediti vrstu teksta. Razmislite o ovim pitanjima i svoje odgovore zapišite u bilježnicu. A sada promotrite navedeni tekst. Pred vama je ulomak iz knjige Artura Bakarta, Nikola Tesla, genij elektrotehnike. Doznao je da su potvrđene Einsteinove teorije. Energija se mogla osloboditi iz tvari. Razbijena je atomska bomba, tako snažna da je u potpunosti mogla uništiti čitav grad. Teslu nije pogodila samo činjenica što je dokazano da je bio u krivu, nego i činjenica da je sva ljudska znanost izgleda usmjerena k uništenju umjesto k boljitku čovječanstva. Ovo i neka druga pitanja počela su ga mučiti. Je li bio u krivu kada je ljubav i prijateljstvo podredio težnji za perfekcijom u znanosti koja će uništiti svijet? Jesu li oni glupani na svjetskoj izložbi koji su tvrdili da ima nečega nadprirodnog, nečeg zlog u električnoj energiji? Jesu li oni bili svo to vrijeme u pravu? I nastavlja se. Postojalo je još nešto što je mogao napraviti. Mogao je dokazati, barem samom sebi, da je još uvijek nadčovjek, da još uvijek može upravljati radom svog uma i svog tijela. Mogao bi snagom svoje volje prekinuti život. Ako bi njegova volja i dalje bila gospodar njegova tijela, onda bi i dalje bio neporažen. A sada na temelju ovoga ulomka odgovorite na postavljena pitanja ili iskažite svoj stav.
Odredite temu teksta. Koje biste detalje iz Teslina života posebno istaknuli? U kojem je licu pisan tekst? Prikazuje li tekst Teslin život objektivno ili subjektivno? Pokušajte odrediti vrstu teksta. Usporedite ulomke i odaberite točan odgovor. Mislim da ste svakako mogli zaključiti da prvi tekst govori o Goethevu životu i to objektivno, u trećem licu. To bi bio dakle dokumentaristički životopis ili biografija. Drugi je tekst romansirana biografija koja prati unutrašnja stanja i proživljavanja i Teslina razmišljanja, ima dakle dosta subjektivnih elemenata, a pisana je također u trećem licu. Zaključite koje vrste biografije, odnosno životopisa, postoje. Biografija može biti obrađena i kao natuknica u enciklopedijama i leksikonima, postoji na primjer leksikon hrvatskih pisaca. Takve su biografije objektivne, zasićene činjenicama, kratke su, pisane jasnim i nepoetičnim rečenicama. Uz takve biografije obično stoji i bibliografija, popis dijela. Postoji životopis za zaposlenje, sada se njime nećemo posebno baviti, no vi možete na sljedećim poveznicama saznati što sve takav životopis treba sadržavati i kako izgleda obrazac europskog životopisa. I na kraju, znamo da postoji i autobiografija, a to je tekst u kojemu autor opisuje svoj život. Pročitajte značajke svake vrste. A sada povežimo sve to s romanom Patnje mladoga Wertera, koji smo se bavili u nekoliko prethodnih lekcija. Iako su nas učili kako umjetničko djelo treba odmaknuti od autora i gledati ga kao zasebnu cjelinu, ovaj roman potvrđuje da ništa što čovjek nije osjetio ili proživio ne može ni prenijeti na umjetnički način. Naime, Goethe se silovito i strasno zaljubi u mladu Kestnerovu zaručnicu Charlotte Buff, tako da je izgubivši glavu napisao djelo u hipu. Roman o nesretnoj ljubavi doživio nezapamćen uspjeh. Werterizam je detaljno objašnjen u jednoj od prethodnih lekcija. Ako vas zanima, možete i to podrobnije istražiti. Pogledajmo dakle. U prvom dijelu romana zapravo slika je Goetheova odnosa s parom, dok u drugom dijelu romana Werther zrcali sudbinu Jerusalema koji se ubio zbog nesretne ljubavi. Poslušajte ulomak iz teksta sažetak nenapisanog romana Julijane Matanović, naše poznate spisateljice i znanstvenice, koji se nalazi na njenom blogu, i izrazite svoj stav o odnosu literature i života. Mislim da se psihoterapeutu tada svidjelo što sam rekla kako ja na svoj život gledam kao na priču. Ne zbog toga što mislim da je moj život poseban i da je važniji od svih ostalih života, nego zbog toga što sam takvim pogledom lakše izdržala sve one teške situacije koje su se malo godinama gomilale, umnožavale. U literaturi svaki uvedeni događaj mora biti opravdan. Ništa ne smije ostati izvan središnje priče. Svi spomenuti motivi upleću se u glavnu narativnu nit. Dobra osoba može stradati, ali laži i neopravdane mržnje bivaju ipak razotkrivene. Roman sa svojim pripovjedačima i likovima zaista se može usporediti sa sudnicom u kojoj jasno postoje tužitelj, ali postoji obrana, postoji svjedoci i porota. I svatko ima pravo reći nešto u svoju obranu. Presuda se u romanu ne može donijeti, a da se nisu čuli ili opisali svi sudionici priče, pogotovo oni koji su u središtu. U običnom životu, na nekoj rođendanskoj proslavi, obiteljskom okupljanju, može doći kad predmet priče nije prisutan i do presude bez prava na obranu. I zbog toga sam odabrala takav životni pogled, pogled u kojem svako zašto mora imati svoje zato.
Literatura mi je od rane mladosti postala jako važna. Umalo sam rekla kao voda, kao zrak. I znam, upravo sam to izgovorila, svjesna količine sladunjavosti i patetičnosti vlastite poredbe. Što nam dakle ona kaže o odnosu literature i života? Koliko je to zapravo povezano? Nikada neću zaboraviti rečenicu koju nam je često citirala na predavanjima. Rečenica je to Juliana Barnesa koja glasi: život je lijepa stvar, ali ja više volim čitanje. I zapravo smo mi, profesori hrvatskog jezika, svi pomalo zaraženi tom rečenicom. I vratimo se sada na početak. Promotrite ove dvije tvrdnje ponovno. Možete li sada zaključiti je li svako književno djelo svojevrsna biografija ili možda autobiografija? Pišemo li doista svi mi svoje biografije? Može li nas umjetnost spasiti od istine? Istražite na mrežnim stranicama neke od najpoznatijih biografija i autobiografija, zapišite naslove i autore. Ponovite što ste danas naučili. Ključ za razumijevanje romana je Goethov život, a ponovili smo i vrste životopisa ili biografije. Procijenite sada svoje znanje. Tvrdnje označite s da ili ne. Slijede zadaci za samostalan rad. Zaustavite videozapis kako biste prepisali zadatke. Odaberite jedan zadatak. Napišite Werterovu biografiju u prvome licu ili napišite Goethovu stvaralačku biografiju. Pred vama je lista procjene koja vam može pomoći u pisanju biografije i pripremi kratkoga izlaganja. A ovo je lista procjene za pisanje stvaralačke biografije, odnosno Goethevog poslovnog životopisa. Nadam se da ste danas naučili nešto korisno i da će vam biti zanimljivo pisati Werterovu biografiju, a još zanimljivije snimiti je. Ili ste možda odabrali pisati Goethevu stvaralačku biografiju. Želim vam puno dobrih ideja i čitanje književnih dijela s puno užitka, ali i novih spoznaja. Ovo je zadatak za one koji žele znati više. Iako ste možda vi već istražili, ovdje vam navodim naslove nekih poznatih romansiranih biografija i autobiografija. Možda poželite i pročitati neku od njih. To bi bilo sve za danas. Pozdravljam vas do sljedeće video lekcije iz hrvatskoga jezika.